Pa mislim, možda će i spomenuti, međutim ja ne mislim da on ima tu vrstu utjecaja, dakle da bi mogao zapravo sa svojim udjelom u toj koaliciji na taj način raspolagati. Niti da će imati hrabrosti to zatražiti na način, gle, ili će se održati ova koalicija ili će ministri koji ne valjaju otići. To nismo do sada vidjeli, nažalost nema te vrste hrabrosti kod koalicijskih partnera. Druga stvar koja je također tu, ja bih rekla, bitna, jest da Plenković nema samo izgleda onu većinu koja se vidi, dakle, među koalicijskim partnerima, nego evidentno da postoji još jedan bazen u Saboru iz kojeg on može pecati. Da ima spavača i za preko 80 glasova. Molim? Čačić kaže da ima spavača i za preko 80 glasova. Pa to je vrlo lako moguće, da. Hvala. Hvala.